svjesne nekoliko godina, objavljene su u zbirci pjesama ove godine. Prva se zove Otići ili ostati. Otišli su zauvijek, morali su, nisu htjeli, ali strah od prošlosti bio ja, ostati nisu smjeli. Oni hrabri ipak ostaše, misleći da ništa nisu krivi, ali krvnici su presudili, pa hrabri više nisu živi. Njihovi dželati likuju, dobro su plaćeni za tuđi jad, samo zaboraviše da ima Boga i da će im on naplatiti minuli rad. Druga se zove Ni Banijaca, ni Banije. Na banijska sela pusta, spustila se tama gusta. Ni sunce ovdje ne dolazi često i posljednji trag života je nesto. Zora sviće, ne čuju se pjetlje. U jednoj kući lampa ne svijetli. Ni psi kao nekad ovdje ne laju, sve je mrtvo u ovome kraju. Sa svih strana tuga se nadvila, čitav kraj je u crno zavila. Ni pticama više do pjesme nije, u korov su zarasle sve aulije. Samo još uspomene žive, u sred ove pustinje sive, ja još uvijek čujem u daljini pjetle i vidim da u kućama lampe svijetle. Kad jednom nestanu svi poput mene, nestat će na Baniju i uspomene. Nikad više, nikad kao ranije, ni Banijaca, ani naše Banije. Evo, meni je drago da sam Banijice našao.